večeras vidjeti. Mi smo ovdje došli večeras vidjeti naše momke, odnosno danas popodne naše momke, koji će skakati ovaj postati naš tribunski skok na bok. Zašto na bok? Jer ovdje ovaj kamen je na boku. Znači oni ovdje skaču i pravite nam jednu pravu prirodu. Zašto mi ovo radimo? Mi ovo radimo radi naših mladih slobodnih cura. A naši momci su slobodni. I oni će se izbađati svakate karateke da vam pokažu kako su presudeni. Kako su u moću, kako su zdravi. Ne boje se ničega. I tako, tako, još teka, teka, to! Zagrljeni su, postigli su
Takovanov,